HDZ-ova kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović svojim je potpisom dala potporu HDZ-u Bosne i Hercegovine i kandidatu za hrvatskog člana predsjedništva BiH na predstojećim izborima, profesoru doktoru Draganu Čoviću, s kojim se sastala u domu HDZ-a Bosne i Hercegovine u Mostaru. Jako mi je drago da sam danas u Mostaru, je malo posjet iznenađenja, rekla bih, organizirali smo ad hoc. Danas smo bili u posjetu i obitelji Čilić, ali smo htjeli iskoristiti i prigodu da vidimo što je moguće više ljudi, da porazgovaramo s gospodinom Čovićem, da porazgovaramo o statusu Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer moram reći da što se mene tiče i moje predsjedničke kampanje, položaj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i budućnost Bosne i Hercegovine bit će jedna od temeljnih okosnica. Posjetom je ugodno iznenađeni dr. Čović. Naravno da sam se malo informirao o stanju u regionu, jer ona je izvorište informacija, bar kad je u pitanju NATO savez i ono sve što danas opterećuje globalno čitav svijet, ja bih kazao, a nije to daleko ni od našeg područja ovdje Balkana, odnosno i Bosne i Hercegovine. I naravno informirao sam se o tome što planira raditi, obzirom da je ona već prezentirala svoju poziciju kad su u pitanju predsjedničke izbori u Republici Hrvatskoj. Jedan ugodan razgovor, kraći razgovor, gdje smo međusobno, evo, nakon dužeg vremena se sreli. Ja sam je upoznao kako ide naša kampanja i sve ono što radimo. I jedno zgodno iskustvo. Na ovom sastanku dogovoreni su i budući susreti i suradnje.